Od malena su me učili da je mašta ta koja pokreće svijet. I ako nešto u životu budem dovoljno snažno želio, da će mi se snovi sigurno ostvariti. Još uvijek vjerujem... Filipe, stigao je novi namještaj. Da se snovi ostvaraju. A da mi malo pomognemo nositi? Ma ne treba. To ti je lesnina. Aaaa, lesnina.